tvrtke s više od 50 zaposlenih, škole, fakulteti, privatne tvrtke, bolnice. U Merkuru tu funkciju obavlja će Ljerka Pračinec. Nije formalno imenovanje, to je odgovoran posao zato što mi u skladu sa zakonom i plaćamo kazne ako ne poštujemo zakon. Znači, to je izuzetno odgovoran posao. Povjerenici će kontrolirati provode li se u njihovim tvrtkama zakoni o gospodarenju otpadom, a nepravilnosti prijavljivati nadređenima. U Ministarstvu okoliša poručuju, očekuju povećanje reciklaže, a tvrtke tako mogu znatno smanjiti troškove. Funkcija povjerenika namijenjena je nekom od postojećih zaposlenika uz redovit posao. No zakon za povjerenike ne propisuje veću plaću ili dodatne sate. Ta je odluka na poslodavcu. Netko radi u punom radnom vremenu. Jasno je da u sklopu toga radnoga vremena neće moći obaviti i ovaj dopunski posao. Sasvim sigurno je da mu zbog toga nitko neće platiti preko vremeni. Ali zato zakonom obaveznu edukaciju od 25 sati mora platiti poslodavac. A tko će podučavati povjerenike, znači se idući mjesec. Prijave obrazovnih institucija su za sada stigle s 3 adrese. Naučit će kako napraviti plan gospodarenja otpadom, kako znači raditi na odvojenom prikupljanju otpadom, kako skladištiti otpad, što napraviti sa opasnim otpadima. Na takav način izbjeći plaćanje nepotrebnih kazni. Koje se penju do nekoliko stotina tisuća kuna, a velik dio odgovornosti za nebrigu o otpadu na izabranim je povjerenicima.